svega Igor Kristić. Vladislave, dobroveče tebi i svim gledateljima Dnevnika sa prepunog Bijelinog polja gdje vlada zaista sjajna atmosfera i gdje su svi našpanovani, jedva čekaju da susret počne. Utakmica vrlo važna za naš tim da ovu 2012. godinu završi na prvom mjestu naše kvalifikacijske grupe. Za to nam treba pobjeda protiv Litvanije, protiv koje smo definitivno kvalitetni, bolji smo na FIFA-noj rang listi, imamo skuplji i iskusni tim od Litvanaca, dakle svi parametri na našoj strani. Pjanić se vraća u tim, nema iznenađenja u sastavu, kao što je najavio selektor Sušić, dakle igra isti onaj tim koji je nastupio u Grčkoj, s tim što je Pjanić ušao umjesto Medunjanina. Nadamo se da će ova reprezentacija, ovih 11 momaka, izboriti i treću pobjedu u ovim kvalifikacijama i ostaviti nas na prvom mjestu u ovoj godini. Toliko za sada s Bijelinog polja.